101 priča za djevojčice. Što više daješ, tim više imaš. Živjela jednom sirota djevojčica, bez roditelja i bez doma. Dok je jednog dana išla putem, neki ubogi čovjek zamoli je za malo hljeba. Ona mu dade okrajak koji imala kod sebe i produži dalje. Zatim je srela dječaka kojem je bilo hladno po glavi, da mu dade svoj šešir. Idući tako, ona je naišla na dijete koje je drhtalo od zime. Zagrlila ga je i ušuškala u svoju jaknu. Put ju je dalje nanio u gustu šumu, gdje je srela jednu djevojčicu u ritama. Dobra djevojka skide svoju haljinicu, jedino što je bješe preostalo, kako bi joj pomogla. U tom trenutku, nebese se otvoriše i na zemlju pade nebrojeno zlato. I ne samo to, kao čarolijom, na djevojčici se stvori nova odjeća kao nagrada za njenu dobrotu i plemenitost.